Evo, mi smo danas u vašem domu da vam uručimo jednu donaciju, znači novčanu da se možete pomoći, također jedan paket. Vi ste dolazili kod nas i ono ste, znači, prijavu napravili. Možete nam ukratko kazati kakvi su vaši problemi i kako imate potrebu? Vi ste nešto spominjali da imate dva sina, ali jedna nema sad posla, ne radi se. Vi imate potrebe za lijekovima. Da. I za lijekove, i za hranu, i za struju, i za vodu, i za sve. 140 maraka imam penzije. Donijela sam ček, vidio je, kad sam digla. I ošla sam da platim vodu. I u tome je naišla gazdarca i morala dati njoj kirije. 120 maraka morala dati kirije. I niste opet riješili vodu? Nisam ni platila ni vode, ni struje. Gledam svaki dan kad će doći da me isključe. Prekstimoć me opet zaboli, odem dežurno me, srce mi sad preskače, srce mi nije u redu, guši me. Ne znam sama šta ću više. Da. Lijekova nemam. Nemate nikakvi, osim te penzije, nemate drugi izvora? Niko, sad ću imati u 7. mjesecu imat ću ovo civilne žrtve. Čekla da navršim 55 godina. To je. I to što će imati tu hrvatsku penziju i djeca ako rade i ljeti. Zimi nema posla. Ma da. Vidim, drva ste nabavili, imate li? Pa i šumarije mi drva dotirali. Prije ovog snijega što se će Znači oni su vam donirali Da, 2 metra drva, dotirali mi drva i Ima li još neka organizacija kojom ste se obraćali da vam pomognu, jesu vam pomogli? Išla sam u socijalno, oni nemaju. Išla sam kod predsjednika opštine, ne mogu na red doći, puno je ima. I to na red da čekam kad je 4-5 mjeseci kad me on pozove da dođem. Zato sam došla kod vas pa se mama opet obratila. Vi ste mi pomagali 2-3 puta, davali mi isto za lijek, Da. Evo ovako, majka, danas smo znači ovdje sa jednom donacijom ispred udruženja, humanitarnog udruženja Hadžijskog fonda iz Austrije. To je jedna skupina naših vrijednih Bošnjaka u Austriji koji djeluje u više džemata tamo i ta organizacija je baš osnovana s ciljem da se pomognu ovakvi slučajevi, znači kao vi, znači porodice ili osobe u stanju socijalne potrebe. I mi smo danas ovdje, znači u ime njih, ispred njih, znači zahvaljujući njihovoj toj donaciji kupiti nama jedan prehrambeni paket kao i nešto novca, tačnije 80 maraka, pa se nadam da će vam to pomoći da možete kupiti bar one osnovne lijekove. Evo možete vi samo ovdje potpisati, znači, a mi imamo vaše podatke pa ćemo ispuniti kasnije. Znači ovdje primio i ovdje dole. Primio se to. Nisam ja zaboravila. Za lijekove kad sam god došla dali s njim po 50 maraka i ono prije sam dizala i pakete kod vas i kurbani kad su bile. Hvala vam puno. Vijem se Hadžijskom fondu iz Austrije i za hranu i za ove pare za lijekove. Može reći da islamu pripada, a Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu robu svom. A Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu robu svom.